Ovi svi dokumenti koji su vam predani i ova kronologija jasno pokazuje da te volje i stvarne namjere nije bilo, nego očito interes bio da se isprovociraju izbori i da sada građani ponovno nakon godinu i pol, malo više, ovoga ponovno izlaze na izbore za gradsko vijeće. Iz riječi predsjednika gradske organizacije HDZ-a, ujedno i saborskog zastupnika, možemo vidjeti o modusu operandi ponašanja SDP-a, odnosno o njihovoj dvoličnosti. A to nije prvi put. Prisjetimo se prošlih lokalnih izbora i njihovog kandidata u Čakovcu, kad je lio one krokodilske suze, jer mu se kakti prijeti, da bi se utvrdilo da je te prijetnje sam sebi upućivao. Svjedoci ste da ove dvije godine smo ja kao župan i gradonačelnik Bosilj kao gradonačelnik grada Varaždina jako dobro surađivali. Ja ga smatram časnim i poštenim čovjekom. Pa evo sad ga pozivam da tu čast dokaže na način da da ostavku i da idemo na izbore za sve. Jer ovo je jedan igrokaz SDP-a, a o tome govore ovi dokumente koje smo vam sada dali.